Drage kolege profesori, krenut ću uglavnom. Naša struka nikad nije bila ovako podcijenjena. Posve smo izgubili dostojanstvo. Jedan od pokazatelja su i mjesečna primanja. Zanimanja su u Hrvatskoj podijeljena u 19 sektora i kad se uzmu u obzir visoko obrazovane osobe u svih 19 sektora, obrazovanje je na posljednjem mjestu. I tko je kriv za to? Eleanor Roosevelt je rekla jednu sjajnu rečenicu, koja se i ovdje može primijeniti. Nitko vas ne može učiniti manje vrijednim ako mu vi to ne dozvolite. Mi smo se doveli u ovakav položaj. Svi mi imamo naviku optužiti nekog drugog za našu situaciju. Ministarstvo znanosti, pa neke ravnatelje, ponekad i neke roditelje. Istina, ministarstvo je brojnim svojim odlukama doprinijelo srozavanju ugleda nas profesora. Sve veća birokracija i papirologija napravili su sustav koji ne potiče na kreativnost. Sve eventualne pogreške koje kreativni profesor napravi u svom radu dolaze mu na naplatu. Svijet je takav da traži kreativnost i traži promjene, a naš obrazovni sustav je takav da kažnjava one profesore koji promjene unose u nastavu. I ravnatelji imaju svoj doprinos. Poznajem sjajne ravnatelje koji svojim primjerom potiču nastavnike na stalno usavršavanje, ali nažalost više je onih drugih. Evo jedan primjer. Prije nekoliko godina u jednom većem gradu bio je održan jedan znanstveno popularni projekt u kojem su učenici iz jedne male škole, iz jednog malog mjesta pozvani da sudjeluju. Put bi im bio plaćen, smještaj bi im bio plaćen. Kad je ravnatelj to saznao, rekao je: "Ajoj, sad je to problem, sad trebamo tražiti dozvolu roditelja i tako dalje." Umjesto da poziv koji je njegova škola dobila vidi kao priliku da njegovi učenici upoznaju učenike drugih škola koji također rade neke projekte i da stvaraju neke suradnje, tom ravnatelju je to bio problem. Naravno, na kraju učenici nisu došli na to događanje. Ni roditelji ponekad ne cijene stručnost nastavnika. Poznam slučaj u kojem je na pritisak roditelja poništen jedan ispit iz matematike zato što je profesorica tražila povezivanje dva različita kreativa. Znate, vi roditelji volite svoju djecu i želite im sve najbolje, ali forsiranje šablonskih zadataka nije ono što koristi vašoj djeci. Povezivanje različitih područja je ono što vašoj djeci treba. Vjerovao sam da biti nastavnik znači imati jednu veliku slobodu u radu i da ću biti cijenjen ako se budem dovoljno trudio. Mislio sam, ravnatelj mi je jedini nadređeni i da sam ja nastavnik taj koji donosi najvažnije odluke. Međutim, evo jedan primjer. Kad sam počeo raditi prije nekih 15 godina, došao mi je roditelj jednog učenika i zahtijevao da zaključna ocjena njegovom sinu bude dobar 3, iako je učenik cijelo vrijeme imao jedinice i dvojke. Naravno da mu nisam dao ocjenu 3, ali sam nešto shvatio, da je meni potencijalni šef zapravo svaki od roditelja mojih učenika, ovisno o njegovoj političkoj moći. Ali unatoč svemu nabrojenom i odgovornosti ministarstva, nekih ravnatelja, pojedinih roditelja, smatram da smo mi, nastavnici, prvenstveno odgovorni za položaj u kojem smo se našli. Kao što je Eleanor Roosevelt rekla, sve smo mi to dozvolili. Neki će to gledati kao prokletstvo, ali ja to gledam kao blagoslov. Jer ako smo mi nešto dozvolili, znači da mi imamo odgovornost za to, pa onda mi to možemo i popraviti. Kako? Tako da budemo hrabri. Prestanimo biti ovako poslušni i izborimo se za sebe. Mi nastavnici imamo i znanje i stručnost. Pa gdje bi danas bile žene da se nisu izborile za pravo glasa i za ravnopravnost? Izuzetno cijenim hrabrost male Ruby, koja je 54. godine bila mala prva crnkinja koja je otišla u školu za bijelce. Hrabro se isplati. Nedavno sam čuo priču nastavnika koji od svoje plaće izdvojio 1500 kuna da bi kupio opremu da bi nastava bila kvalitetnija. Zbog nerazumnog ravnatelja on nije imao hrabrosti pitati ravnatelja za ta sredstva. Baš me rastužila ta priča, ali nekako gledam da u svemu se može izvući nešto dobro. To što on nije imao hrabrost je potaklo mene da budem hrabri. Znate, mislio sam se, hoću li snimiti ovaj video ili ne. Nisam imao baš hrabrosti, ma ko sam ja zapravo da ja sad tu nešto snimam, govorim nastavnicima šta bi trebali ili ne bi trebali učiniti. A onda kad sam vidio da taj moj nastavnik je izgubio svoju hrabrost, rekao sam ne mome strahu. Imam pravo na svoje mišljenje, imam pravo reći što mislim.
i odlučio sam snimiti ovaj video. Jer kako ću moći motivirati svoje učenike da razmišljaju, da slijede svoje snove, da budu hrabri, ako ja kao nastavnik im ne budem primjer? Znam da smo mi nastavnici u teškom položaju. I pazite, bit će sve teže i teže. Imamo pritiske od ministarstva kojima izgleda jedino bitna papirologija. Nekim ravnateljima je samo bitno da se ništa ne talasa. Imamo odlične roditelje s kojima dobro surađujemo, ali nekim roditeljima je bitna samo ocjena, ali ne i znanje koje se nalazi za te ocjene. Ali ipak nama profesorima ostaje izbor. Jedno je kukati i beskrajno ponavljati kako nam je teško, i drugo, prilagoditi se situaciji i iz ovoga što imamo izvući ono najbolje. Ja sam za ovo drugo. Dakle, prvo, što sam već rekao, budimo hrabri i preuzmimo odgovornost. Odgovornost nije nešto što se stječe položajem ili se dobiva. Odgovornost je nešto što se preuzima. Što više odgovornosti preuzmemo, dobijemo više snage. Drugo, stalno se usavršavajmo. Znajmo, imajmo uvijek na umu da živimo u doba najvećih promjena u povijesti čovječanstva. Mi obrazujemo učenike koji će raditi poslove koji danas možda još ne postoje, koristeći se alatima koji još nisu izumljeni da bi riješili probleme s kojima se mi danas još ne susrećemo. Učenici u finskim školama uče da će tijekom svog radnog vijeka promijeniti u prosjeku 3 zanimanja. Morat će se prilagođavati. Budimo im primjer. Učimo, obrazujemo se i prilagođavamo se novim situacijama. Treće, izbacimo politiku iz škola. Školski odbori ovakvi kakvi su sada, u kojima lokalni političari imaju najveći utjecaj, nemaju smisla. Djelatnici škole moraju biti većina u školskim odborima. I tu nema rasprave. I četvrto, učimo komunikacijske vještine. Jer biti nastavnik to nije samo posao, to je poziv. I nije da mi samo dajemo znanje djeci. Mi smo im i primjer i podrška. Ali zašto to javnost tako ne prepozna? Očito je da smo negdje zabrljali. Pozivam sve nastavnike da se međusobno podržavamo bez obzira na različite metode koje u radu koristimo. I da gradimo bolje odnose i sa roditeljima, i sa ministarstvom, i što je bitno, sa medijima. Moramo učiti kako bolje surađivati za bolju budućnost svih nas.